je li otac Norbert lagao? Kako djevojčica Anđela svjedoči Isusa? Norbert je bio svećenik koji je napustio Mađarsku nakon krvavih sukoba godine 1956. Do tada je bio župnik u jednom naselju koje je imalo oko 1500 ljudi. Župljani su bili izvrsni vjernici i gotovo sva djeca su redovito dolazila na vjeronauk. Poglavito se isticala desetogodišnja djevojčica Anđela, učenica četvrtog razreda. U župi se odvijao neskriven dvoboj između župnika i mlade učiteljice Gertrude, koja je upotrijebila sav svoj zanos i sposobnost kako bi djeci prikazala vjeru kao glupost. Ocrnjivanju crkve i svećenika nije bilo kraja. Jednoga dana došla je Anđela župniku, moleći ga neka joj odobri svaki dan primati svetu pričest. Svećenik je nije odbio, ali joj spomenuo čemu se izlaže. Odgovorila je kako će tako biti još jača, a u ostalom, Isus je još više trpio. Ja sam dobar učenik, rekla je, pa ću izdržati mržnju i zlostavljanja učiteljice. Od tada se 4. A pretvorio u svakodnevne dvoboje između učiteljice i desetogodišnjeg djeteta koje se nije dalo smesti. Na zadirkivanja i uvrede odgovarala je samo upornom šutnjom. Pred Božić, točno 17. prosinca, gospođica Gertruda smislila je izvanredno dramatičnu igru. Došla je u razred i blagim glasom zapitala Anđelu. Gle, dijete moje, što ti činiš kad te pozovu roditelji? Dođem, odgovori dijete tihim glasom. Savršeno, ti čuješ kako te zovu i kao pametna i poslušna djevojčica odmah dođeš. A što bude kada tvoji roditelji zovu dimnjačara? Dođe i on, odgovori Anđela. Vrlo dobro, dijete. Dimnjačar dolazi jer postoji. Nakon toga trenutak šutnje. Malo dječje srce uznemireno je udaralo, jer je dijete slutilo da učiteljica plete zamku, a nije mogla sagledati kamo to vodi. Učiteljica nastavi. Ti dolaziš jer postojiš. Ali uzmimo primjer, tvoj pozovu mrtvu baku. Hoće li ona doći? Ne, ona se neće pokazati. Sjajno! A ako zovu Snjeguljicu, Crvenkapicu, Riđobradog, što onda? Pa nitko se neće pojaviti jer su to samo priče. Savršeno, vrlo dobro, pobjednički će učiteljica. Izgleda kako se danas tvoja pamet bistri. Vidite dakle, djeco, živi koji postoje odazivaju se na poziv. Naprotiv, oni koji ne odgovaraju ne žive. Prestali su postojati. To je jasno, zar ne? Jest, odgovori jednoglasno razred. Odmah ćemo napraviti mali pokus. Zatim se okrene Anđeli i naloži joj. Iziđi, dijete. Mala je oklijevala, a onda napusti klupu. Vrata se zatvoriše za njezinom sjenom. A sada je, djeco, zovite. Anđela! Anđela, zaori snažno iz 30 grla. Anđela ponovno uđe, sve više je smetena. Učiteljica je blistala. Slažemo li se dakle, svi, reče ona. Kad zovete nekoga tko postoji, on dođe. Anđela, koja je živa i od mesa i kosti, vidi i čuje kad je zovete pa dolazi. Uzmimo sada drugi primjer. Zovete maloga Isusa. Ima li još tko među vama koji vjeruje u malog Isusa? Trenutak šutnje, a onda nekoliko zaplašenih glasića. Ima, ima. Učiteljica se tada obratila Anđeli. A ti, dijete, vjeruješ li kako te Isus čuje kada ga zoveš?
Anđela zanosno i odmah odgovori: "Jest, ja vjerujem da me on čuje." Vrlo dobro, napravit ćemo pokus o tome. Vidjeli ste kako je malo prije Anđela izišla i na vaš poziv opet ušla. Ako mali Isus postoji, čuće i on vaš poziv. Viknite dakle svi skupa jako: "Dođi mali Isuse." 1, 2, 3. Svi skupa. Djevojčice oboriše glave i sve su suspregnule dah. Duboka, očajna šutnja. Tada zaori podrugljiv smijeh učiteljice. "Eto, do toga sam vas htjela dovesti. Eto moga dokaza. Bojite ga se zvati, jer znadete kako vaš mali Isus neće doći. Neće doći, jer vas ne čuje. Ne čuje vas, jer ne postoji kao što ne postoji ni crvenkapica ni snjeguljica. Zato jer je i on samo izmišljena priča." U razredu je svima doslovno zastao dah. Anđela je postala blijeda kao vosak. Učiteljica ih je šutljivo i pobjednički bola očima. A zatim, podrugljivo, vratit ću der se na ovu razredu. U razredu je svima doslovno zastao dah. Anđela je postala blijeda kao vosak. Učiteljica ih je šutljivo i pobjednički bola očima. A zatim, podrugljivo, likujući, polako i prodorno izgovorila: "Eto, nema ga, rekla sam vam, nema ga." Najednom se dogodi nešto nepredviđeno. Anđela skoči iz klupe i stade nasred razreda. Očima punim sjaja poviče: "Ipak ćemo ga zvati, čujete li me? Dignite se i svi skupa zovite: dođi mali Isuse." Djevojčice posustadoše, sklopiše ruke i prodornim glasom stadoše dozivati: "Dođi mali Isuse, dođi mali Isuse." Učiteljica je ostala preneražena, htjede nešto reći, ali ponovno zaori nježni glasić: "Još jednom." Dvorana je odjekivala od poziva: "Dođi mali Isuse." I najednom vrata se naglo otvoriše. Sva svjetlost dana kao da se tamo sabrala. Ova je svjetlost rasla i rasla dok nije postala velika kugla. Kugla se naglo otvorila i u njoj se pokaza tako prekrasno dijete kakvo nikada nismo vidjeli. Dijete se smiješilo. Njegova prisutnost bila je neizmjerno ugodna. Bilo je obučeno u bijelo, nalik na naše sunce. Dan je kraj njega izgledao posve crn. Ništa nije reklo, ništa nije učinilo. Samo smiješak. A zatim je nestalo u kugli svjetla koja se malo pomalo rasplinula. Vrata se polagano opet zatvoriše. Mi smo stajali nijemi, bez riječi. Prva se javila učiteljica, vrisnula je: "On je došao, on je došao." Zatim je pobjegla kroz vrata, zalupivši snažno njima iza sebe. Anđela kao da se probudila. Zatim je rekla: "Jeste li vidjele? On postoji. A sada recimo hvala." Izmolile su Oče naš. Zvono je zvonilo za odmor. Dragi prijatelji, možda će netko reći: dobro montirana priča. A to znači, svećenik Norbert je gadno lagao. Ne donosimo sud o tome, ali znamo ono što je istinito ne mora uvijek biti posve uvjerljivo. Što je bilo s gospođicom Gertrudom? Ona nije prestajala vikati: "On je došao, on je došao."
smjestili su je na kliniku za živčane bolesti. Nastavnici su pokušali zataškati stvar. Svećenik ju je pokušao posjetiti, no nije dobio dopuštenje. Ali je pristao neka se njegov iskaz objavi i preuzeo zanj svu odgovornost. Sveti Augustin nam tako lijepo kaže: Bog koji te bez tebe stvorio, neće te spasiti bez tebe. Gospa kraljica mira u svojoj poruci od 25. siječnja 1987. godine kaže: Draga djeco, evo i danas vas želim pozvati da od danas svi počnete živjeti novim životom. Draga djeco, želim da shvatite da je Bog odabrao svakoga od vas, da bi ga upotrijebio za veliki plan spasenja čovječanstva. Vi ne možete znati koliko je velika vaša uloga u Božjem nacrtu. Zato, draga djeco, molite da biste u molitvi mogli shvatiti plan Božji preko vas. Ja sam s vama da biste ga u potpunosti mogli ostvariti. Hvala vam što ste se odazvali mome pozivu.